Slože je u samo nekoliko sekundi. U Splitu se okupili majstori Rubikove kocke. Brzina, preciznost i koncentracija, sve to potrebno je za slaganje Rubikove kocke. Za neke je to nemoguća misija, nekima treba nekoliko minuta, a pravim majstorima samo nekoliko sekundi. Svoje umijeće u slaganju Rubikove kocke u Splitu je pokazalo 70-ak natjecatelja iz 12 zemalja. Vještina, preciznost, brzina, koncentracija, memorija. U samo 10-ak sekundi ove spretne ruke mogu složiti Rubikovu kocku. Možeš pričati i slagati kocku s jednom rukom u isto vrijeme? Mogu jer mi je to već sve automatizirano jer puno vježbam pa nije mi tako teško. Koliko dnevno vježbaš? Onako od 2 sata, nekad i više od 4, zavisi. Već si gotova? Pa da. Pa kako ti to uspijeva? A ne znam, vježbala sam puno i da, to je to. Popularna mehanička igračka koja nosi ime izumitelja, mađarskog arhitekta Arna Rubika, slavi 53. rođendan. Dosad je prodano u više od 350 milijuna primjeraka, a može se, slažu se stručnjaci, složiti u čak 43 trilijuna kombinacija. Niko ne može 2 puta složiti. Jednostavno, svako slaganje je drugčije i to je ono što privlači vjerojatno i djecu i odrasle. U kojoj si disciplini najbolji? Ovo je 3x3 kocki i uz cube. To je kocka ima špičasta je malo i okreće se po dijagonalce. Neke je pak slaganje Rubikove kocke dovelo na rub strpljenja. Poštovani gledatelji, ja se predajem. Ne bi ovo složila do preksutra. Natjecatelji su ipak bili puno brži. Dobili smo pobjednika u 12 kategorija. A da su Hrvati uspješni u ovom natjecanju, dokazuje i činjenica što će nas na predstojećem Europskom prvenstvu u speedcubingu predstavljati čak 13 natjecatelja.